Izgradnja ovih tribina na gradskom stadionu u Brčkom počela je nekoliko godina prije rođenja ovih djevojaka koje uveliko pohađaju srednju školu. No, nažalost, ni do danas ovaj megalomanski projekat još uvijek nije završen. Ipak, Odjeljenje za javne poslove vlade Brčkog distrikta pomirilo je stvari sa mrtve tačke i 1. oktobra raspisalo tender za nastavak četvrte faze izgradnje stadiona, nakon što se odustalo od podizanja naspratnih tribina, čime bi objekat mogao da primi 16.000 gledalaca. Prema riječima šefa resornog odjeljenja, procijenjena vrijednost radova sa više od 500 predviđenih stavki iznosi 6,2 miliona maraka bez uračunatog PDV-a. Mi očekujemo da bi u najboljem razvoju događaja, ukoliko ne bi bilo nekih žalbi i komplikovanih procedura javnih nabavki, da bismo do najpovoljnijeg izvođača, odnosno zaključivanja ugovora s njim, došli do kraja ove godine. To bi značilo da bi praktično izvođač bio uveden u radove odmah početkom godine i da bismo u roku od nekih 12 do 15 mjeseci došli do izvođenja ovih obimnih radova. Stjepanović podsjeća da ova faza ne podrazumijeva potpun završetak radova, ali da će radovi u najvećoj mjeri biti okončani. Dakle, mi procjenjujemo da će praktično on u najvećoj mjeri biti završen. Ali sad je rano dati ocjene, jer sve zavisi i od stepena izvođenja radova, problema koji se mogu pojavljivati u vezi s tim. Ipak neki period od 15 mjeseci izvođenja radova ostavlja prostor da se, dakle, ne može reći sa sigurnošću da će to sve biti završeno i dovedeno do upotrebe. Sasvim sigurno da ne, ali će ostati mali broj radova koji ćemo morati provesti nakon ovog postupka da bismo predali na korišćenje. Izgradnja ovih tribina započela je 2004. godine. Treba podsjetiti da je od posljednjih radova do danas protekao veliki period, pa je predviđeno i da se otklone štete koje su nastale proteklog vremena uslijed neadekvatne zaštite i vremenskih prilika. Postoji određen stepen radova koji se odnosi na antikorozivnu zaštitu, onih metalnih dijelova koji su bili izloženi vremenskim prilikama, i zato će se izdvojiti značajna sredstva da bi se to otklonilo i nastavilo dalje, dakle, sa provođenjem izgradnje stadiona. U Odjeljenju za javne poslove ističu da je u pitanju ozbiljan posao za koji se očekuje da će se prijaviti pouzdani izvođači. No, kako su u ovom periodu poremećaji na tržištu evidentni skokovi cijena građevinskog materijala i energenata, Stjepanović ističe da je investitor spreman da izvođaču ponudi određenu sigurnost. Mi smo predvidjeli u ugovoru koji je sastavni dio tenderske dokumentacije da se da mogućnost budućem izvođaču radova da može radi nabavke, dakle, određenih materijala koje će upotrijebiti u izgradnji stadiona, da uzme određena sredstva avansa u visini od 30% vrijednosti ugovora, da bi se na taj način zaštitio od promjene cijena. Naravno, uz taj avans ići će i odgovarajuća garancija kako bi vlada kao investitor bila zaštićena da izvođač ne bi eventualno nenamjenski trošio avansna sredstva. Dakle, mi smo našli mehanizam kojim ćemo preduprijediti da budući taj naš izvođač radova pretrpi štetu od promjene cijena, a i mi kao investitor da se ne suočavamo sa promjenama ugovornih uslova, odnosno naknadnim zahtjevima za dodatna sredstva radi realizacije ovog ugovora. Završetkom izgradnje stadiona Brčko će nakon više od decenije porođajnih muka napokon dobiti savremen stadion. Čak iako je u odnosu na prvobitne ambicije nekadašnjih lokalnih donosilaca odluka, predviđeni broj sjedišta prepolovljen na 8.000, ipak ovo zdanje će biti adekvatno za odigravanje premijer ligaških utakmica, iako ovaj grad nema ni jedan klub koji je blizu tog ranga. No, nikad se ne zna, možda je razlog nepostojanje adekvatnog stadiona.